Počeo je novi tjedan priprema nogometaša Rijeke, novo staro lice na Kantridi ili zapravo na Rujevici. Ivan Moćinić, Ivane, dobrodošao natrag u Hrvatsku iz Brazila. Odmah prvo pitanje, naravno, kako je zdravlje? Dobro je zdravlje. Kako je izgledalo prvih dana, to kad se dogodila ozljeda u Brazilu, stvarno nije izgledalo, ružno izgledalo, bilo je natečeno, mislim da neće baš dobro biti, stvarno zglob nije dobro izgledao, ali sad što dani odmiču, tako je sve bolje taj zglob i nadam se da sam za 2-3 tjedna tu na terenu s mojim suigračima i da krećemo u novu sezonu. Moramo zapravo objasniti što se dogodilo. Ti si bio u kadru reprezentacije, trebao nastupiti na svjetskom prvenstvu, no onda se dogodila ta ozljeda, zapravo obnova jedne ozljede. A žao mi da što se to dogodilo, stvarno su se lijepe stvari dogodile u proteklih mjesec dana kad sam dobio taj poziv u Brazil. Bilo je veliko iskustvo, uopće čast i privilegija predstavlja Hrvatsku na tako jednom velikom natjecanju, ali jednostavno sam već ozlijeđen tamo i išao, pokušavao se što boljom terapijom vratiti i kad se vratio odmah idući trening se je dogodila ponovo ta ozljeda zgloba, jednostavno više nije išlo dalje. Treba 2-3 tjedna oporavka, teško je bilo da će izbornik i bilo ko uopće čeka tamo. Ja sam bio nervozan što sam bio stalno na stolu dok su igrači trenirali. Možda ovo najbolja odluka i stvarno se zahvaljujem izborniku što mi je uopće omogućio šansu da idem u Brazil. No, svejedno, neke lijepe stvari će ti ostati u uspomeni. Bio si na prvoj utakmici, na otvaranju prvenstva. Po čemu ćeš još pamtiti ovaj put u Brazil? Pa puno stvari ću stvarno pamtiti ovaj put. Velike stvari sam naučio, puno stvari od kako od suigrača u reprezentaciji, tako od stručnog stožera, tako od organizacije. Stvarno se vidi da je to veliko natjecanje. Sve kao što je svjetsko prvenstvo, Brazilci su to organizirali na odličan način, od organizacije do uvjeta, do atmosfere, stvarno se vide da žive za to natjecanje, kako ljudi, tako i svi koji su, tako i igrači, i mogu reći da ću pamtiti puno lijepih stvari i drago mi je što mi je izbornik uopće omogućio da budem dio tog otvaranja, tog velikog spektakla i te počne utakmice protiv Brazila i hvala mu na tome i šta je tu je, sad treba to zaboraviti, želim svu sreću svim igračima i reprezentacije da što bolje i plasman ostvare na svjetskom. Nadam se da će odigrati koju prvu utakmicu i ja idem na terapiju 2 tjedna pa i priključujem se ekipi pa ćemo vidjeti šta će biti. Sada si se baš pred nekoliko trenutaka pozdravio sa suigračima i vidio si neka nova lica, što znaš o Rijeci? Pa znam puno, cijelo vrijeme dok sam bio u Brazilu i u Austriji pratio sam šta se zbiva u Rijeci, doveli smo pojačanja, dosta ekipe je ostalo na okupu i nadam se da imamo velike i lijepe mogućnosti za ostvariti plasman kao što smo prošle godine ostvarili i rezultat. Glavno je sad odraditi dobro prvih mjesec dana priprema i krenuti u sezonu kao prošle godine i nadam se da će biti dobro. Ovo što vidim sad, jako dobro se trenira i ono što sam čuo i nadam se da ćemo tako nastaviti. Ivane, hvala ti puno i nadamo se da ćemo te vrlo brzo vidjeti na travnjaku. Hvala vama.